2009. godine gradska uprava grada Belišća preselila se u novu zgradu u ulici Kralja Tomislava, no vlasničke zavrzlame počele su još ranije. Naime, izgradnju je financiralo gradsko komunalno poduzeće Kombel, koje je postalo i vlasnikom zgrade, no novac za kupnju Kombelu je dao grad. Cijeli iznos PDV-a nikada nije plaćen, te vlasništvo nije prebačeno na grad koji je usto posljednjih pet godina skupo plaćao Kombelu najam zgrade. Ja to ne mogu razumjeti isto. Meni je to apsolutno nesvatljivo. Platili smo 8,5 milijuna kuna nekome da nam napravi zgradu i onda tome kome smo mi dali novce, Kombelu, s njim sklopili ugovor 2009. godine da ćemo mi njima još plaćati najam od 31.105 kuna mjesečno bez PDV-a. S PDV-om to dođe oko 38.000 kuna. Ne čudi stoga kako je u svom nalazu Državna revizija naložila gradu Belišu da mora platiti PDV te zgradu i okolno parkiralište prepisati u svoje vlasništvo. To bi moglo predstavljati problem za grad koji je do sada zgradu ukupno platio više od 10 milijuna kuna, a sada će kada se odbiju razna dugovanja kombela morati platiti još 3 milijuna kuna kako bi postao njen vlasnik. No u gradu vjeruju da će u iduća dva mjeseca koliko imaju rok sve uspjeti razriješiti. Spas je grad pronašao u vrijednim nekretninama koje je kupio od Duropaka početkom godine za 3 milijuna kuna. Jesmo ja među tim nekretninama za 3 milijuna kuna, a vrijede 4 ili 5 puta više, odnosno vrijede preko 20 milijuna kuna sve ono što smo uzeli, dobili među ostalim i jednu zgradu koja je i tako bila namijenjena kombelu a to je zgrada bivšeg AOP-a automatske obrade podataka ili Erca Elektronskog računalnog centra u koju i tako smo imali namjeru preseliti komber, Grad će sada zgradu AOP-a prodati Kombelu za 5 milijuna kuna, a kada se razlikom plati PDV, to bi trebalo konačno u potpunosti riješiti pitanje zgrade gradske uprave. Još jedan problem koji je bivša gradska uprava trebala riješiti, no nije, je i sanacija odlagališta odpada Staro Valpovo. Naime, prema ugovoru s Fondom za zaštitu okoliša, sanacija će je ukupna vrijednost 45 milijuna kuna se treba obaviti u osam faza do 2017. godine, te grad treba snositi 40% troškova. No po završetku prve faze u lipnju 2011. tadašnja gradska uprava iz nikada objašenih razloga prestala naplaćivati komunalnu naknadu koja je prikupljena u tu svrhu iako je sanacija nastavljena. Uskoro kreće i treća faza sanacije, a grad Belišće na svom računu za tu namjenu nema ni lipe. Postoji mogućnost smanjenja udjela grada u ugovoru s fondom na 25%. No grad će i tada za 40 mjeseci morati skupiti 7,7 milijuna kuna od korisnika. Više od dvije tog iznosa, odnosno 5,2 milijuna kuna, u tom bi slučaju trebao platiti najveći korisnik, tvrtka Duropak. Toliko silno uložemo napora u prikupljanje i poticanje gospodarstva na ovom području, a možete misliti onda kako to izgleda kad... E, pored svega toga, dođeš u situaciju da jednom od najznačajnijih gospodarskih subjekata, koji uopće nije znao da je u obvezi e, i dalje plaćat naknadu za sanaciju odlagališta, dođe sa informacijom, e, sad vi nama trebate platiti e, 5 milijuna i 300 tisuća kuna u iduće tri godine. Za građane Belišća to će značiti da će idućih godinu dana naknadu za sanaciju plaćati 8 kuna mjesečno, a da se ona redovito prikupljala prošle tri godine iznosila bi upola manje. Tome treba pridodati 11 kuna koliko će građani dodatno plaćati za odvojeno prikupljanje otpada stupanjem na snagu novog zakona. A po peti put izmijenjen je jučer i proračun grada Belišća. Naime, odobreno je zaduženje grada od 3,7 milijuna kuna kod komercijalnih banaka za financiranje kapitalnih investicija na objektima javne namjene, kao i zaduženje od 5,1 milijun kuna kod Habora za financiranje IPA projekata. Prvim kreditom financirat će se obnova zgrade Doma kulture, poduzetničkog inkubatora, Doma umirovljenika, te ugradnja dizala u novu policijsku postaju dok će se kreditom Habora pretfinancirati tri investicijska projekta iz fondova europske unije